Danas je u Hrvatskoj praznik Dan antifašističke borbe. Nažalost, svečanosti koje su se organizirale diljem zemlje nisu prošle bez incidenata. Pjevač Miroslav Škoro najavio i službenu kandidaturu za predsjednika Republike. U svom petominutnom obraćanju ustvrdio je kako, citiram, u državi spirala mržnje i netolerancije, nagrizanje ne same temelje i moram priznati da mi se ta izjava sviđa. No onda je Škoro izrekao mnogo toga što mi se uopće nije svidjelo. Zaključujem dnevnik. Nisam ništa napisao, a mislim da moram, o tome kako se moja vizija Hrvatske radikalno razlikuje od one koje imaju neke desne i klijentelističke grupe u državi. Znam da moji prijatelji, kolege i istomišljenici u Srbiji, u BiH i u drugim susjednim zemljama imaju isti osjećaj.